gradonačelniku zahvaljujem na skretanju pozornosti na moju malenkost, ali u zajedničkom promišljenju primarno smo željeli pomoći nekim drugim jedinicama da dođu do ove vrste sadržaja, pa smo onda u konačnici tako stvorili ideju o našoj potrebi i mogućem kvalitetnom rješenju potreba naših starijih sugrađana, naročito osoba sa invaliditetom. Pozdravljam gospođu Bujmović, predsjednicu. Želimo priliku iskoristiti da se prisjetimo vaše predsjednice, odnosno dvogodišnje predsjednice Udruge invalida grada Đurđevca, naše počasne građanke, gospođu Barbare Fučik-Leško, koja je zapravo svojim aktivnostima i radom kroz udrugu usadila u sve nas, jer smo mi ipak mlađe generacije, potrebu i senzibilitet za pomaganje osobama u socijalno podređenim situacijama i okolnostima. Ovaj projekt je iznimno bitan za naš grad, on je obilježen brojkom 30, znači trebalo je proći 30 godina nove države da grad Đurđevac dobije nešto što će biti vraćanje duga svim onima, kao što je rekao, gradonačelnik su stvarali i privređivali na području grada Đurđevca. S druge strane, ovaj projekt u kojemu nisu sudjelovali niti županija, niti država. Ovaj projekt se financira sredstvima Europske unije za koje su zaslužni gradonačelnik, njegov operativni tim, agilnost i sposobnost i spretnost naše udruge invalida. I s druge strane, odvažnost svih vijećnika gradskog vijeća koji su digli ruke za ovogodišnji proračun i osigurali potrebnih 15 milijuna kuna vlastitih sredstava za realizaciju ovog projekta. Dakle, projekt je društveno, socijalno, ljudski, iznimno bitan, financijski je zahtjevan, jer je grad Đurđevac prije nekih 7 godina imao proračun koji je bio 23 milijuna kuna i danas hrabro ulazimo u jedan projekt koji će dići i kvalitetu života starijih osoba i osoba s invaliditetom, ali i kroz ove druge programe, dakle, stalnog boravka osigurati potrebe za naše sugrađane za smještaj u tu novu vrstu staračkih domova, koji se više ne zovu staračkih domovi, nego zajedničko stanovanje, druženje, provođenje vremena kvalitetno, da bi se što kasnije došlo u situaciju kada su više ne mogu biti aktivno društvene i da se odgodi taj odlazak u sami dom. Dakle, zahvala svima koji su sudjelovali na projektu, zahvala našim izvođačima i nadzoru, tvrtka koja izvodi radove, opet domaća tvrtka, što će doprinijeti gospodarskoj aktivnosti, na što smo mi također vrlo ponosni. Hvala na prilici da se obratim, jer ovo smatram i doživljavam kao jedan vrlo bitan zajednički projekt na ovom putu na kojem gradonačelnik i gradsko vijeće vode naš grad. Hvala. Hvala na obraćanju gospodinu Lackoviću, te pozovem, nazivam prisutne novinara ukoliko imaju pitanja, da ih slobodno postavite. Evo, koji ja želim, ta teza da se gospodin Đurmović ima pitanje. Konkretno, koliko je osoba s invaliditetom u gradu Đurđevcu i koliko je opće interes za takvim objektom, recite socijalna nota, tu ste stavili naglasak, znači druženje, i osim toga, da bi na koji način bi se još pospješio rad same udruge i kvalitetu života invalida? Ovako, naša udruga ima otprilike blizu 300 članova. To su registrirani članovi. E sad, točno koliko još ima osoba koje nisu prijavljene, to ne znamo, o tome nemamo saznanja. Budući da je naše stanovništvo u visokom postotku zrelije dobi, izbjegavam reći starije, ali to se podrazumijeva, potrebe će biti jako velike. To su i prigradska naselja, nije samo Đurđevac, nego su još i prigradska naselja koja će isto tako imati pristup toj ustanovi. I da li možete iskazati interes za ovim smještajem, da se
Pa ima, ljudi se raspituju. Ljudi se pomalo svakodnevno raspituju i ima zainteresirani. Zato što svi ljudi, odnosno, neki ljudi ne žele biti odnosno, stacionirani u domu. Kako bih rekla, baš ono, dom ili ne žele ići u udomiteljstvo. Nego žele biti kod svoje kuće. A i dolaziti na razne aktivnosti u ovaj naš centar. To bi im popravilo kvalitetu života. Ima još pitanja? Pa eventualno, možda ko će voditi ustanovu, da li to grad, da li to udruga osoba s invaliditetom, da li će biti zapošljavanje, mislim? Zapošljavanje će svakako biti. Jer ti ljudi koji će dolaziti, oni neće se moći sami o sebi brinuti. To je potrebno sve organizirati. Jer tu će biti i ljudi bolesni, kojima će biti potrebna i nekakva skrb. Znači, ovaj projekt je iz natječaja koji se zove podrška procesu deinstitucionalizacije, prva faza. Radi se o osiguranju materijalnih uvjeta za rad udruge. Udruge su prijavitelji, grad je onda tu u partnerstvu gdje mi osiguravamo ovaj financijski dio. Udruga ne bi mogla financirati projekt od 30 milijuna kuna. A u drugom koraku, odnosno u drugoj fazi je predviđena provedba soft projekata, odnosno samih provedbenih aktivnosti, gdje su predviđena i zapošljavanja i stručnih ljudi svih struka koji moraju raditi u takvom jednom sustavu sa aktivnostima, sa poludnevnim dnevnim boravkom, sa druženjima, sa